Evanđelje po Ivanu, deseto poglavlje. Govorim vam istinu. Tko ne uđe ovcama u tor kroz vrata, nego potajno nekim drugim putem, kradljivac je i razbojnik kopak uđe kroz vrata pastir je stada onaj tko stoji na vratima otvara, a ovce se odazivaju na pastirov glas on svoje ovce zove imenom i izvodi ih kad izvede sve svoje ovce stane pred njih i vodi ih ovce idu za njim jer poznaju njegov glas ali one neće nikada ići za onim koga ne poznaju. Naprotiv, pobjeći će od njega, jer im je njegov glas stran. Isus je ispričao ovu usporedbu, ali ljudi nisu shvatili što im je želio reći. Zato im je Isus ponovio. Govorim vam istinu. Ja sam vrata ovcama. Svi koji su došli prije mene bili su kradljivci i razbojnici no ovce ih nisu ni slušale. Ja sam ta vrata. Tko uđe krozame, spasit će se. Ulazit će i izlaziti i nalaziti sve što mu je potrebno. Kradljivac dolazi samo da ukrade, ubije i uništi. Ja sam pak došao da im dam život i to život pun izobilja. Ja sam dobar pastir. Dobar pastir daje svoj život za ovce, Najamnik nije pastir. Ovce nisu njegove. Zato ih kad ugleda vuka, ostavlja same i bježi. Vuk tada napada ovce i razgoni ih, a najamnik pobjegne jer čuva ovce samo zbog plaće, a ne brine se što će biti s njima. Ja sam dobar pastir. Poznajem svoje ovce i one poznaju mene. Isto tako moj Otac poznaje mene i ja poznajem svog Oca. Ja žrtvujem svoj život za ovce. Imam ja i drugih ovaca. One nisu iz ovoga tora. Moram mi njih dovesti, pa će se i one javljati na moj glas. Postaće jedno stado s jednim pastirom. Otac me voli upravo zato što polažem svoj život da ga opet uzmem. Niko mi ne oduzima život. Ja ga polažem svojom slobodnom voljom, imam ga pravo položiti ali imam ga pravo opet i uzeti tako mi je zapovjedio moj otac ove su riječi izazvale novu podjelu među židovima mnogi su govorili on je lud opsjednut je demonom zašto ga uopće slušate drugi su pak govorili opsjednut tako ne govori može li demon slijepcu dati vid tada je došla zima i u Jeruzalemu se svetkovao blagdan posvećenja. Isus je hodao hramom po novu trijemu. Židovi su ga okružili i postavili mu pitanje. Dokle ćeš nas držati u neizvjesnosti? Ako se Krist otvoreno nam reci. Isus im je odgovorio. Rekao sam vam već, ali vi ne vjerujete. Djela koja činim u ime oca pokazuju tko sam. Ali vi ne vjerujete jer ne pripadate mojim ovcama. Moje me ovce slušaju. Ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im darujem vječni život. One neće nikada umrijeti, niti će ih itko istrgnuti iz moje ruke. Moj otac koji mi ih je i dao, veći je od svega. Nitko ih ne može istrgnuti iz ruke moga oca otac i ja smo jedno. Opet su židovi dograbili kamenje želeći ga ubiti, a Isus im je rekao, pokazao sam vam mnoga dobra dijela koja dolaze od oca. Za koje me od njih želite kamenovati? Ne želimo te kamenovati zbog dobrih dijela, odvratili su mu židovi, već zato što huliš na Boga. Pokušavaš se izjednačiti s Bogom, premda si samo čovjek. Isus je odgovorio, u vašem zakonu piše, rekao sam vi ste Bogovi. Bog naziva one kojima je namijenjena njegova poruka Bogovima, a pismo se ne može ukinuti. Mene je otac posvetio i poslao na ovaj svijet. Kako mi možete reći hulišna Boga? Kada kažem ja jesam Boži sin? Ako ovo što činim nisu dijela moga oca nemojte mi vjerovati. Ako pak jesu, vjerujte tim dijelima ako već ne želite vjerovati meni. Tako ćete konačno uvidjeti da otac živi u meni i ja u ocu. Na to su ga opet pokušali uhititi, ali im je izmakao iz ruku. Ponovo je prešao Jordan i otišao na mjesto gdje je Ivan prije krstio. Ondje se zadržao i mnoštvo ljudi počelo mu je dolaziti. Ivan nije učinio nikakvo čudo, govorili su. Ali je sve što je rekao o ovom čovjeku istina. Mnogi su ondje povjerovali u Isusa.